Lijepo vas pozdravljam na početku našeg druženja. Nadam se da me čujete i vidite prezentaciju. Moje ime je Brigita Janeš-Reš i dolazim iz Rijeke. Radim u osnovnoj školi Fran Franković. A tema kojom sam vas htjela malo potaknuti na promišljanje nosi naslov kako što objektivnije vrednovati pisane radove u nastavi hrvatskoga jezika. Naime, sigurna sam da se svatko od vas našao u situaciji da mu je teško procijeniti kvalitetu nekog pisanog rada učenika. Naime, pisani radovi podliježu subjektivnosti i upravo je to razlog što ih je najteže vrednovati. Potrebno je imati neke zadane kriterije koji će nas potaknuti na što veću objektivnost, a onda i samu bolju kvalitetu ocjenjivanja. Kako sam bila član povjerenstva za nacionalne ispite učenika četvrtih razreda osnovne škole, usuđujem se nekako reći da bi oni mogli biti na tragu ovog odgovora s početka moga izlaganja. Naime, vjerujem da znate da se od ove školske godine nacionalni ispiti provode za sve učenike osmih razreda i jedan manji broj učenika četvrtih razreda, točnije učenika iz 81 škole u 21 županiji naše domovine. U 11. mjesecu krenuli su nacionalni ispiti za sadašnje petaše, da bi u ožujku nacionalnim ispitima onda bili obuhvaćeni i sadašnji četvrtaši, a kako sam upoznata, ista praksa nastavila bi se i iduće školske godine. Dakle, za sada nacionalni ispiti za četvrte razrede ne bi bili obaveza za sve, već samo za one koji se u to eksperimentalno uključuju. Ako mi, evo, dozvolite, malo bi vas upoznala s načinom kako je sve to započelo i tijekom kako se nastavilo. 12. siječnja, početkom ove godine, objavljen je javni poziv za izbor članova ocjenjivačkih skupina za nacionalne ispite u četvrtom i u osmom razredu. Za našu razrednu nastavu ponuđene su prijave za ocjenjivanje iz triju predmeta, i to hrvatskog jezika, matematike, te prirode i društva. Moglo se prijaviti za jedan nastavni predmet, dva ili sva tri. Međutim, trebalo je zadovoljiti neke uvjete, kao što su zasnovan radni odnos u osnovnoj školi, naravno radno iskustvo u nastavi predmeta za koje se prijavljuje u zadnje dvije godine i suglasnost samog ravnatelja za sudjelovanjem u aktivnostima ocjenjivanja. Sve skupa trajalo je otprilike negdje dva tjedna, dakle prijave su završile 29. siječnja, kada smo na zadanom obrascu poveznice trebali priložiti svu potrebnu dokumentaciju, dakle životopis, presliku diplome i naravno suglasnost samoga ravnatelja. Nakon toga uslijedio je poziv na samu edukaciju i sam klasifikacijski postupak. Sve se odvijalo za vrijeme drugoga dijela našeg zimskog odmora, dakle u onom periodu od 20. do 24. veljače. Neposredno prije same edukacije kandidatima su poslane upute, to jest opisnik za ocjenjivanje zadatka pisanog rada
ove godine to je bilo izvješće. Sam provedbeni postupak za hrvatski jezik krenuo je odmah idućeg dana, dakle 21. veljače, i sve skupa trajalo je negdje 2 sata. Nakon edukacije od otprilike 60 minuta, ponuđeno nam je na ocjenjivanje 10 izvješća prema unaprijed postavljenim kriterijima. A kriteriji su bili ostvarenost sadržaja, stil pisanja i povezanost samoga teksta, te jezična točnost, dakle pravopisna i gramatička ispravnost uratka. A kako je sve to izgledalo, vidjet ćete sada na ovom sljedećem slajdu. Dakle, učenici su imali jedan zadatak, napisati izvješće prema predloženom grafičkom prikazu kojega vidite pri dnu desno. Taj grafički prikaz trebalo analizirati i preoblikovati ga u izvješće, a zadatak koji je bio učenicima ponuđen glasio je ovako. Učenici 4. razreda bili su na jednodnevnom izletu, pozorno promotri sve podatke koji se nalaze u tablici, na fotografijama, ilustracijama i grafičkom prikazu, pa napiši izvješće o izletu u koje ćeš uvrstiti sve navedene podatke. Evo da malo bolje možete vidjeti o čemu se radilo. Na idućem slajdu uvećala sam taj grafički prikaz. Dakle, ako ga dobro promotrite, vidite da nam je ovdje ponuđen jedan zemljovid na kojem je prikazan plan puta učenika 4. A i B razreda osnovne škole Ivana Mažuranića iz Novog Vinodolskog. Vidimo plan puta koji su učenici odradili, sva mjesta koja su pritom posjetili, zadatak koji im je bio prvenstveno, dakle razgledavanje akvarija u Karlovcu te sudjelovanje u radionicama krapinskog neandertalca, što se vidi i u ovom prilogu sa lijeve strane. Dakle, učenici su dobili ovakav jedan prikaz na osnovu kojega su onda trebali napisati izvješće o ovom putovanju. Naravno, ono što se u tom njihovom pisanom radu trebalo vrednovati bile su ove 3 kategorije. Dakle, ponavljam još jedanput u kojoj mjeri je sadržaj ostvaren, na koji način je on oblikovan i koliko je jezično, odnosno pravopisno i gramatički točno napisan. Ono što je važno naglasiti je da se svaki od ovih kriterija vrednovao bodovima od 0 do 3. A sad ću vam pokazati i kako je sve to skupa izgledalo. Dakle, prvi kriterij jest ostvarenost samoga sadržaja. Evo, ovdje vidite na koji su način učenici mogli ostvariti bodove za tu prvu kategoriju. Ono što je bilo važno jeste da su svojim pisanim radom učenici trebali odgovoriti na ovih 5 pitanja: tko, kada, kako, kamo, što, odnosno zašto. Svi oni koji su obuhvatili odgovore na sva ova pitanja mogli su dobiti 3 boda. Dopušteno je bilo izostavljanje nekih manje važnih podataka kao recimo broj putnika, vrijeme samoga povratka, mjesto doručka i ručka. Ukoliko je nedostajao odgovor na jedno od ovih pitanja, učenici su za svoje izvješće mogli dobiti 2 boda. Gledalo se i jesu li podaci u samom pisanom radu navedeni djelomično ili su u odgovorima nedostajale neke pojedinosti. Ako bi učenik izostavio odgovore na više od 2 pitanja, njegov pisani rad nije mogao dobiti više od 1 boda. I ono što je jako važno naglasiti, da je jedan bod učenik dobio i ukoliko je jedan dio svog izvješća pisao u prvom licu. Zna se to njima dogoditi da pisani rad započinju u zadanom licu, dakle u trećem,
licom množine, međutim onda kako taj pisani rad teče, vrlo često se pojedinci onda znaju pogubiti i kreću sa prvim licem, što recimo nije dopušteno. I sa 0 bodova ocijenjeni su, odnosno vrednovani, oni pisani radovi kojima su nedostajali odgovori na 3 pitanja i više. Ukoliko je učenik pisao izvješće o nekoj drugoj temi, što se također može dogoditi, ili pak nije napisao ništa. Ono što je, aha, evo, dakle, još ću jedanput malo se osvrnuti na ovu prvu kategoriju. Dakle, ključni podaci bili su odgovori na ovih 5 pitanja. Dakle, tko je to bio sudionik, učenici 4. razreda osnovne škole Ivan Mažuranić Novi Vinodolski s učiteljicama. Kada, dakle, to pitanje obuhvaćalo je datum, vrijeme polaska i povratka. Važna je kategorija i na koji način su otišli na taj svoj put, dakle autobusom, kuda i kamo su se kretali. Dakle, stali su u Ravnoj Gori, u Karlovcu, u Svetom Križu za Cvetje i naravno u Krapini. I što se sve tamo odvijalo, dakle, bio je ponuđen doručak, posjet muzeju, razgledavanje izložbe i naravno ručak. Ono što je važno naglasiti je da i ukoliko je učeniku u ovoj prvoj kategoriji ostvarenosti sadržaja bilo dodijeljeno 0 bodova, 0 bodova bilježilo se i u preostale 2 kategorije, dakle u stilu i povezanosti teksta i jezičnoj točnosti. Automatski učenik bi gubio prava, mogu da tako kažem, da mu se gleda stil i ta jezična točnost ako sadržaj nije bio ostvaren na zadovoljavajući način. Zatim, druga kategorija, stil i povezanost teksta, koja je isto vrednovana s bodovima od 0 do 3. Sa 3 boda vrednovan je rad u kojem su bila jasno grafička vidljiva 3 dijela, dakle kompozicija, uvod, glavni dio i završetak, ne samo grafički, nego da je dijete to i sadržajno dobro osmislilo, da su rečenice koje je u tekstu koristilo bile smislene i međusobno povezane, da su proizlazile jedna iz druge, da je cijelo izvješće bilo pisano u prošlom glagolskom vremenu, oni jako često isto tako znaju započeti u prošlom vremenu, pa nastaviti u sadašnje vrijeme ili uopće ne koristiti prošlo vrijeme, pisati u sadašnjosti. Da se učenik služio primjerenim jezikom, dakle da je koristio standardni jezik bez poštapalica, eventualnih lokalizama i dijalektizama, da nije bilo nepotrebnih i suvišnih ponavljanja, da su korištene i složene rečenice, dakle ne samo jednostavne, i da je naravno taj događaj nizan kronološki i logički. S 2 boda vrednovani su oni uradci gdje su sadržajno jasno bili vidljivi ta 3 dijela, međutim došlo je do ispuštanja jednog dijela grafičke same podjele, dakle onog uvučenog retka ili čak preskakanja retka, što se isto učenicima dozvolilo. I za 2 boda sadržaj izvještaja trebao biti smislen, da su rečenice proizlazile jedna iz druge, da su se koristili standardnim jezikom, također ne uključujući poštapalice, lokalizme koji su nam česti u razgovornom jeziku, da nije bilo ponavljanja. Međutim, evo sad, za razliku od onih složenih rečenica kojih je bilo više za 3 boda, u 2 boda uglavnom prevladavaju jednostavnije rečenice. Međutim, sadržaj i dalje ima još svoj veliki smisao. U onim uracima koji su nosili 1 bod, sadržajno je nedostajao jedan od glavnih dijelova. Rečenice su bile uglavnom smislene, ali ne i uvijek međusobno povezane.
Tu se mogla javiti sad i poneka poštapalica, lokalizam, nepotrebna ponavljanja. Dijelom je znalo doći do narušavanja kronološkog i logičkog slijeda događaja i isključiva uporaba tih jednostavnih rečenica. Dok sa nula bodova vrednovan je onaj uradak gdje je sadržaj pretežno bio nepovezan, gdje se nije služilo standardnim jezikom, a rečenice su bile nepotpune i velikim dijelom nejasne. I treća kategorija, po meni nekako najjednostavnija za uočiti, jeste kategorija jezične točnosti. I ona se bodovala, dakle, u rasponu od 0 do 3 boda, s time da vidite da sa 3 boda vrednovao se uradak gdje se dopuštalo do 3 različite pogreške. Što znači da ukoliko je dijete istu pogrešku ponavljalo u nizu rečenica, ona se uzimala kao jedna. A ono na što se pazilo prilikom pisanja jeste poštivanje pravopisne norme. Dakle, veliko i malo početno slovo, rečenični znakovi unutar rečenica i na samome kraju, pisanje ovih glasovnih skupina je i je, te glasova č, č, dž i dž, naravno pisanje miječnica, sve ono što pravopisna norma sadrži. Za 2 boda bile su dopuštene od 4 do 6 različitih pogrešaka. Za 1 bod dopuštao se, dakle, broj pogrešaka u rasponu od 7 do 12, a pisani rad koji je imao više od 12 različitih pogrešaka vrednovao se sa 0 bodova. E sada ćemo malo na sam ovaj zadatak pisanja, dakle pisanje izvješća, da vidimo na konkretnim primjerima kako je to izgledalo, odnosno kako su ti radovi bodovani. Evo, ovo je bio jedan primjer dobro odrađenog zadatka koji je sadržavao sve ono što zadatak pisanja izvješća mora imati. Dakle, odgovore na sva ona 5 pitanja koja smo naveli. Pa evo, možemo ga možda zajedno i pročitati. Dana 3. lipnja 2022. godine 51 učenik i 4 učitelja 4. i 4. B razreda osnovne škole Ivana Mažuranića iz Novog Vinodolskog išli su na izlet u Karlovac i Krapinu. Dakle, to je bio ovaj uvodni dio koji je lijepo i grafički označen. Okupili su se ispred škole i u 7 sati autobusom krenuli prema Karlovcu. Na odmorištu u Ravnoj Gori napravili su pauzu za doručak. U Karlovcu su posjetili akvarij u kojemu su razgledali i upoznali različite vrste riba. Nakon posjeta akvariju put su nastavili prema Svetom križu za Čretiju. Po dolasku u Sveti križ za Čretije ručali su u restoranu Gro. Krenuli su prema Krapini gdje su posjetili muzej krapinskih neandertalaca na lokalitetu Pušnjakovo. Nakon razgledavanja muzeja sudjelovali su u 4 radionice. U radionici Abeceda izumrlih životinja sudjelovalo je 6 učenika. Za crtanje izumrlih životinja bilo je zainteresirano 15 učenika. Radionica Oblikovanje izumrlih životinja u glini bila je najposjećenija. U njoj su sudjelovala 24 učenika. Za radionicu Izrada stripa prijavilo se 6 učenika. Izlet je završio povratkom ispred škole u 19 sati. Dakle, ovo je lijepo i sadržajno i grafički osmišljen ovaj drugi glavni dio izvješća i završetak. Na izletu je bilo zanimljivo i poučno, a učenici su zadovoljni viđenim i doživljenim. Dakle, ovo je jedan primjer stvarno dobro kvalitetno odrađenog zadatka koji je vrednovan sa ukupno 9 bodova, dakle 3 iz one prve kategorije ostvarenosti sadržaja, isto tako sa 3 boda iz ove druge kategorije jezika i stila pisanja i isto tako, neovisno o tome što učenik ovdje ima 2 pravopisne pogreške, što vidite da su malo jače istaknute, dakle pogrešku u pisanju glasa č, odnosno č, i jedno pravopisno pravilo u pisanju velikog slova koje se vrednuje kao jedna pogreška,
jer se radi o istom nazivu naselja koje je dijete napisalo pogrešno. Međutim, evo, ovo je jedan kvalitetan pisani rad koji je zadovoljio svu formu izvješća i iz svih ovih kriterija, kao što sam već i navela, ostvario ukupno po 3 boda. A ovaj sadržaj, sigurna sam da ste ga prepoznali sa onoga grafičkoga prikaza s početka moga izlaganja. Sad ću vam predstaviti jedan malo drukčiji zadatak. Evo, ne znam ima li potrebe da ja sada čitam ovo sve zajedno. Možete si i sami malo pročitati kako biste bolje uočili pogreške. One su vam malo boldane, otisnute drugom bojom, pa ih je lakše za uočiti. Znači, ovo je jedan drugi primjer gdje učenik nije ostvario maksimalan broj bodova iz sve one tri kategorije, mada je dosta dobro odradio onu prvu kategoriju. Sada ću vam malo obrazloženje same ocjene dati. Dakle, što se ostvarenosti sadržaja tiče, učenik je odradio sve što je trebalo, dakle odgovorio na svih onih 5 pitanja na koje izvješće treba odgovoriti. I da, evo, samo jedna mala napomena, zaboravila sam navesti, da izvješće treba sadržavati i izvjestan broj riječi. Nekako se dozvolilo da u tom pisanom radu taj broj riječi bude između 90 do 100. Manje od 90 nije se uzimalo u obzir. Međutim, ono gdje baš učenik se nije najbolje iskazao jeste u svom načinu izražavanja, dakle u stilu pisanja i samom povezivanju teksta. Vidljivi su dakle ta tri dijela, međutim pojedinim trenucima samoga pisanja te rečenice ne proizlaze jedne iz druge i malo dakle ta stilska komponenta nije zadovoljila ovaj maksimalan broj bodova. Bilo je dosta i jezičnih netočnosti. Evo, ako se vratim malo nazad, vidite da je tu dosta bilo pogrešaka i sve je to bio eto, razlog da su ocjenjivači ovakav pisani rad ocijenili sa nešto manje bodova. Evo, ponuđeno je i zadnje izvješće, još jedan zadatak pisanja, gdje ćete vidjeti da ovaj učenik treba malo još poraditi na svome pisanome izrazu. Ima jako puno i pravopisnih pogrešaka, međutim ono što je ovaj pisani rad u samom startu i početku isključilo iz svega jeste to da on nije odgovorio na onih svih 5 pitanja koje izvješće mora imati. I čim je u toj ostvarenosti sadržaja učenik vrednovan sa 0 bodova, niti stil, niti jezična točnost više se ne vrednuju, niti ne pregledavaju. Ja. Tako da, eto, nažalost, ovaj zadatak nije bio zadovoljen. Evo, to su bili neki primjeri, dakle, radova koji su nama bili ponuđeni na ocjenjivanje. I nakon što smo eto ocijenili tih 10 izvješća, Povjerenstvo za nacionalne ispite izvršilo je izbor samih članova koji će se uključiti u ocjenjivanje nacionalnih ispita i uslijedio je vrlo brzo poziv na samo sudjelovanje. Učenici 4. razreda već su početkom ožujka krenuli na ove provedbene postupke. Već 6. ožujka pisan je nacionalni ispit iz hrvatskog jezika koji je bio u središtu moga
interesa, a već je dakle dva tjedna, tri nakon toga krenulo se sa samim ocjenjivanjem, točnije u razdoblju od 20. do 22. ožujka. Sadržaj samoga nacionalnog ispita iz hrvatskog jezika nije obuhvaćao samo ovo pisanje na koje sam ja dala naglasak, a pisanje nam je bilo jako važno iz razloga što smo mi bili ti koji su pisanje ocjenjivali, ali nacionalni ispit iz hrvatskog jezika obuhvatio je još jednu kategoriju, to je bilo čitanje i hrvatski jezik. U kategoriji hrvatskog jezika učenici su rješavali 17 zadataka vezanih uz poštivanje pravopisne norme, a ova kategorija čitanja obuhvaćala je i čitanje književnih i neknjiževnih tekstova uz koje su onda učenici rješavali odgovarajuće zadatke koji su eto, u većoj mjeri bili vezani uz one književno-teorijske pojmove. Sve zajedno, evo, dosta je dugo trajalo sa jednom pauzom između prvoga i drugoga dijela. A samo ocjenjivanje tih nacionalnih ispita za učenike četvrtih razreda održalo se u prostoru Zagrebačkog Velesajma, dakle u periodu kojem sam već rekla, drugoj polovici mjeseca ožujka. Ukupno je bilo oko 4000 ispitnih materijala koje je trebalo pregledati. Uključena su bila 32 ocjenjivača, a sve se odigralo u dva ocjenjivačka kruga. Dakle, jedan ispit ocjenjivači su vrednovali dva puta, naravno od strane različitih ocjenjivača, da bi se nekako pristupilo toj što većoj objektivnosti u samom ocjenjivanju. I ono što, dakle, ponavljam jeste da smo isključivo ocjenjivali zadatke otvorenog tipa, dakle pisanje tog izvješća, a ovi ostali zadaci vezani uz pravopisnu normu i čitanje vrednovali su se pomoću skenera, odnosno optičkog čitača i mi tu nismo bili potrebni. I na samom kraju, što bi bio cilj te provedbe nacionalnog ispita? Pa evo, meni kao sudionici cijeloga tog procesa, zapravo nacionalni ispiti dali su mi odgovor na ono pitanje kako vrednovati pisani rad izvješća sa mojim učenicima. Dakle, ako imam neke zadane kriterije koje pomoću opisnika razradim i znam što želim tim radom postići i na što ću usmjeriti svoju pažnju, onda će moje ocjenjivanje biti puno objektivnije nego ako toga nema. Također, ti nacionalni ispiti povratna su informacija učiteljima o razini postignuća učenika. Mislim da ne bi na njih trebalo gledati kao na nešto što će propitivati kvalitetu našega rada. Mi svi radimo kvalitetno, mi smo svi profesionalci u svome poslu, međutim uvijek možemo rasti i možemo napredovati i oni nam mogu nekako biti putokaz u tome. Od tih nacionalnih ispita mislim da korist mogu imati i učenici, i roditelji, i škole, i samo resorno ministarstvo, koji će prvenstveno te rezultate koristiti u svrhu poboljšanja i unapređenja obrazovnog sustava. Svi mi svjesni smo da tu neki puta nešto ne štima, nismo zadovoljni, vrlo često pod pritiscima roditelja, naročito sad pred kraj godine kada kreće ocjenjivanje, svi oni misle da su njihova djeca, roditelji misle da su njihova djeca najbolja, jer oni imaju samo to svoje dijete, a nijedno drugo kraj sebe na osnovu koga ih oni mogu usporediti, a ipak mi smo ti koji uočavamo i vidimo razliku među njima. Naravno i pokazatelj realnosti samih zaključnih ocjena. Jer ukoliko rezultati nacionalnog ispita pokažu da učenik je u manjoj mjeri zadovoljio sadržaje, nerealno je onda i od strane učenika i od strane roditelja
očekivati da će imati najviše ocjene 100 predmeta. I naravno što mislim da je najvažnije je da su i ti nacionalni ispiti smjernica prvenstveno nama, učiteljima u daljnjem radu i u naravno napredovanju u profesionalnom smislu. I ono za sam kraj što bih vam još htjela reći je da su mene ti nacionalni ispiti potaknuli na pisane vježbe koje ne moraju biti ili ne moraju slijediti samo nakon obavljenih izvanučioničnih nastava. Meni je nekako logički uvijek bilo da nakon neke izvanučionične nastave, odlaska u grad, obilaska raznih muzeja, izložbi, odradim pisanje izvješća. Međutim, evo, shvatila sam da zapravo vježbe pisanja izvješća možemo odraditi i neovisno o tome jesmo li uključeni u neku izvanučioničnu nastavu. Naime, brojni digitalni alati poput Canve, Genialija nude mogućnost izrade evo ovako nekih plakata kakav sam ja dala sad ovdje u primjeru, od kojih se zapravo izvješće može osmisliti, izvješće može vježbati, koristeći sve one kriterije koje svaki pisani rad izvješća treba imati. Jer ukoliko učenike u više navrata tijekom godine uvježbavamo na pisanje izvješća, vjerujem da će i sami rezultati biti puno, puno bolji nego što bi bili. Evo, i to bi bilo s moje strane ono što sam vam željela reći vezano uz nacionalne ispite, održavanje i eto, cijelo jedno iskustvo, vrlo vrijedno koje sam sudjelujući u funkciji ocjenjivača stekla. Pozivam i sve vas, učiteljice i učitelja razredne nastave, da se ohrabrite, odvažite i iduće školske godine, kada će sigurno ponovno negdje početkom siječnja krenuti poziv za sudjelovanje u tim nacionalnim ispitima, da se prijavite, jer iskustvo koje čovjek stekne ovako u druženju i sudjelujući u takvom nekom ocjenjivanju doista je hvale vrijedno. Evo, ako imate kakva pitanja, stojim vam na raspolaganju. A ukoliko sam bila jasna, lijepo vas sve pozdravljam. Zahvaljujem na sudjelovanju. I evo, hvala dragoj Ljiljani i školskoj knjizi koja mi je omogućila da svoje iskustvo podijelim s vama. Lijepo vas sve pozdravljam i želim ugodan ostatak dana.